Tabula smaragdina. Smaragdne table, Tota Atlantiđanina. Treća smaragdna tabla. Ključ mudrosti. Ja, Tot Atlantiđanin, predajem svoju mudrost, predajem svoje znanje, predajem svoje moći. Slobodno ih predajem sinovima ljudskim. Dajem im da imaju mudrost koja osvjetljava svijet izvan tame. Mudrost je moć i moć je mudrost, jedno s drugim usavršavaju cjelinu. Ne budi ponosan, o čovječe, u svojoj mudrosti. Razgovaraj s neukima kao i s mudrima. Ako ti neko dođe pun znanja, slušaj i obrati pažnju, jer mudrost je sve. Ne budi nijem kada zlo je izgovoreno, jer istina poput sunčevih zraka sija nad svim. Onaj tko prekorači zakon bit će kažnjen, jer jedino kroz zakon dolazi sloboda čovjeku. Ne pobuđuj strah, jer strah je okov, stega što veže tam za čovjeka. Slijedi svojce tokom života svojega. Učini više nego što se zahtjeva od tebe. I kada stekneš bogatstvo, prati svoje srce, jer sve to nema svrhu, ako srce ti je potišteno. Nekad ti ne prestaje vrijeme praćenja svoga srca. To prezir duša. Oni što su vođeni ne lutaju, ali oni što su izgubljeni ne mogu naći pravi put. Ako ideš među ljude, pretvori se u ljubav, od početka do kraja srca. Ako ti neko priđe tražeći savjet, pusti ga neka priča slobodno, da bi se ono zbog čega je došao moglo ispuniti. Ako se suzdržava da ti otvori svoje srce, to je zbog toga što si se ti, sudija, postavio loše. Ne govori grubo, niti slušaj grube riječi, jer takav govor je neuravnotežen. Ne govori tako pred njima, jer tako oni pred tobom neće spoznati mudrost. Tišina je od velike koristi. Previše govora ne koristi ničemu. Ne uzdiži svoje srce pred sinovima ljudskim, kako ne bi nisko palo na tlo. Da budeš velik među ljudima, budi poštovan po znanju i blagosti. Ako želiš nekoga da upoznaš, ne pitaj drugoga o njemu, već provedi neko vrijeme s njim, razgovaraj s njim, ispituj njegovo srce kroz njegove riječi i njegovo ponašanje. Sve što se skladišti mora jednom izaći, sve što je tvoje mora biti podijeljeno s prijateljima. Budala znanje smatra neznanjem, a ono što je korisno smatra štetnim. Budala živi u smrti, on hrani smrt. Mudar čovjek dopušta da ga preplavi srce, ali usta drži zatvorena. O čovječe, poslušaj glas mudrosti, poslušaj glas svjetlosti. Kada se kosmičke tajne razotkriju, svijet ispunjavaju svjetlošću. Neka onaj koji se oslobađa okova tame prvo razdvoji materijalno od nematerijalnog, vatru od zemlje, jer znaj da kao što zemlja pada na zemlju, tako se i vatra izdiže u vatru i postaje jedno s vatrom. Onaj tko spozna vatru u sebi uzdići će se u vječnu vatru i boravit će u vječnosti. Unutarnja vatra je moćnija od svih sila, ona sve nadvladala i prodire u sve što postoji. Čovjek opstaje samo na onome što mu se odupire. Zato se sve zemaljske stvari opiru čovjeku, inače on ne bi postojao. Ne vide sve oči isto, jer jednome se objekt prikazuje u jednom obliku i boji, a drugome oku u drugom. Tako i vječna vatra mijenja nikada da nije ista iz dana u dan. Stoga, govorim ja, to ti, svoje mudrosti, da čovjek je, sjaj ove vatre koja probija tam, nikada, ugašena velom dame, nikada, ugašena velom noći. U čovječija srca pogledao sam svoju mudrošću, nađoh ih sputane okovima napora. Oslobodi mučenja tvoje vatru, o moj brate, da ne bi bila pokopana sjenkom noći. Čuj, o čovječe, i počuj ovu mudrost. Gdje ime i oblik prestaju, jedino u svijesti, nevidljivoj, vječnoj sili, sjaja svjetlosti. Oblici koje stvaraš sam osvjetljavaš, tvoje vizije su zaista posljedice kojima si ti uzrok. Čovjek je zvijezda sputana tijelom, dok se najzad ne oslobodi svojim naporom.
Jedino će borbom i patnjom zvijezda unutar tebe konačno zasijati u nov život. Onaj tko poznaje početak svih stvari oslobađa svoju zvijezdu iz carstva tame. Zapamti, o čovječe, da sve što postoji jeste samo ispoljavanje onoga što ne postoji. Sve postojeće prelazi u nepostojeće, iz vidljivog u nevidljivo, i ti nisi izuzetak. Poštuj zakon, jer sve je zakon. Ne tragaj za onim što nije od zakona, jer tako što postoji samo u iluzijama čula. Mudrost dolazi svojoj djeci onako kako ona dolaze ka mudrosti. Kroz sve vjekove svjetlost bješ skrivena. Probudi se, o čovječe, i budi mudar. Duboko u misterijama života putovah, tragajući i tražući za tim što skriveno je. Počuj ti, o čovječe, i budi mudar. Daleko ispod zemlje kore, u dvoranama Amentija, misterije vidjeh što skrivene su o čovjeka. Često kretah se duboko skrivenim prolazima, gledah u svjetlost što život je među ljudima. Tamo je cvijet života kojeg ljudi traže skrivenog u svojim srcima. Saznah da ljudi žive u tami, svjetlost velike vatre skrivena je unutra. Pred gospodarima skrivenog Amentija učih mudrost što predajem je ljudima. Gospodari su oni velike tajne mudrosti, donijete iz beskrajne budućnosti. Sedam ih je, gospodara Amentija, vladari su oni djece jutra, sunčanim ciklusima, učitelji mudrosti. Nisu li njihova obličija ista kao sinova ljudi? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 su imena tih učitelja ljudi. Daleko iz budućnosti, bezoblični pa ipak uobličani, dođoše oni kao učitelji djece ljudi. Žive vječno, pa ipak nisu od ovog života, nevezani za život, a ipak slobodni od smrti. Vladaju oni vječno beskrajnom mudrošću, vezani, pa ipak nesputani mračnim dvoranama smrti. Život imaju u sebi, ali taj život nije ovaj život, slobodni od svega oni vladaju svim. Iz njih proizilazi logos, njihova sredstva moćnija su od svih. Oni sve omogućavaju, a sami ostaju neprimjetni, oblikuju pa ostaju bezoblični, daju znanje, a ostaju nepoznati. Tri drži ključeve svih tajnih magija, tvorac dvorane smrti, on prosljeđuje snagu odavijenu tamom, vezuje duše ljudske, projicira tamu, sputava životnu silu, rukovodi negativnim iskustvima kod ljudi. Četiri je onaj koji snagu oslobađa. On je gospodar života djece ljudi. Svjetlo mu je tijelo, plameno mu je lice, oslobodilac je duša djece ljudske. Pet je vladar, gospodar sve magije, čuvar svih magičnih ključeva koji se prenose ljudima. Šest je gospodar svjetlosti, skrivenih staza, staza duša djece ljudi. Sedam je gospodar prostora i ključar vremena. Osam je onaj koji uređuje napredak, odmjerava i uravnotežava putovanje čovjeka. Devet je otac, svedržitelj, on sve oblikuje i mijenja iz bezobličnog. Meditiraj na simbolima koje sam ti dao. To su ključevi skriveni ljudima. Uzdiži se uvijek naviše, odušo, jutra. Okreni svoje misli gore ka svjetlosti i... Nađi ključeve brojeva koje sam ti dao, osvijetli stazu i života u život. Ispituj svoj um, okreni ga k sebi, ne zatvaraj ga pred svijetom života. Smjesti u svoje tijelo mislima oblikovanu sliku. Misli o brojevima što te vode ka životu. Čista je staza onome tko ima mudrost. Otvori kapije kraljevstva svjetlosti. Izlij izvan svoj plamen poput sunca jutra. Odegnaj tamu i živi u danu. Uzmi, o čovječe, kao dio svoga bića, sedmoricu koji jesu i nisu kao što izgledaju. Otvoren, o čovječe, imaj svoju mudrost. Slijedi stazu na putu koji ti pokazujem. Budi majstor mudrosti, jutarnja svjetlost i život ljudima.